Sijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini pri Upravi za vjerske poslove Odjela za brak i porodicu na čelu sa uvaženom doktoricom Safijom Malkić pokrenuta je implementacija projekta i otvaranje savjetovališta za brak i porodicu. Kada kažem da je otvoreno savjetovalište za brak i porodicu, ono u biti egzistira nešto više od 3 godine na području cijele Bosne i Hercegovine. Svaka vrsta savjetovanja temeljena je na islamskim načelima, principima, a onaj motiv koji crpimo jeste zapravo iz prakse Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Upravo je i ideja savjetovališta da održi niz seminara koje u kontinuitetu traje skoro pa 2 godine, gdje je bilo obuhvaćeno nešto više od 100 članova mreže mladih iz svih opština našeg međlisa, odnosno našeg kantona. S tim u vezi realiziran je projekat, seminar, edukativni seminar pod nazivom Lijepa riječ. Seminar je bio u svrhu stvaranja spoznaja o kvaliteti komunikacije koju danas svi negdje potrebujemo, zato što smo mišljenja da kvalitetna komunikacija je neki direktni reciprocitet i kvaliteta odnosa koji će uslijediti dalje. Da li u nekim poslovnim odnosima, svakodnevnim komunikacijama sa drugim osobama, ali i partnerskim, bračnim pa i porodičnim odnosima. Želimo da stvorimo jedan niz aktivnosti koji će biti preventivnog karaktera za našu omladinu kako bi ih eventualno spriječili ili smanjili broj razvoda brakova koji su nažalost danas jedna nepovoljna činjenica za cijelo naše društvo. Eslamu aliku, moje ime je Lamija Alkadić i dolazim iz mreže mladih Jezero, općina Centar. Imala sam priliku prisustvovati jednom od projekata Međlisa islamske zajednice zajedno sa stručnim saradnicima iz savjetovališta za brak i porodicu. Razgovarali smo o temama porodice, vrijednosti koje sama porodica donosi. Smatramo da će nam stečena znanja i vještine biti korisna za naš svakodnevni život i formirati nas kao stabilne ličnosti koje će doprinijeti društvu u svakom pogledu. Assalamu alaikum, ja sam Hamza Bajrektarević, član sam mreže mladih Košovsko brdo. Također sam svršenik, odnosno pohađam 4. razred Gazi Usred Begove medrese. Izuzetno mi je drago što sam član ovog projekta i što sam učestvovao u mnogim projektima koje su u organizaciji Islamske zajednice i savjetovališta za brak i porodicu. Ono što je bitno naglasiti jeste to nastojanje samog savjetovališta da upozna nas mlade sa načinom života koji nam donosi brak, porodica i što je ono u suštini, zašto je to bitno za nas, mlade i šta je zaista ono na što se mi treba da koncentrišemo kroz život i da se na jedan način upoznamo sa samim brakom, porodicom kao osnovnim stubom jednog društva i da na kraju izađemo iz toga kao bolji ljudi koji će koristiti svojoj zajednici u cjelini. Assalamu alaikum, moje ime je Mulalić Merijem i dolazim iz mreže mladih Nova Breka, općina Centar. Imala sam čast učestvovati na seminaru Lijepa riječ koji je organizovalo savjetovalište za brak i porodicu Međlisa islamske zajednice Sarajevo. Na seminaru Lijepa riječ ono što sam naučila jeste da je zapravo lijepa riječ nešto najvrijednije što možemo dati nekome. Dakle, materijalne stvari, neki pokloni nekako se istroše i nestaju, a lijepe riječi ostaju zauvijek. Allah Dželešanu u Kur'anu kaže: lijepa riječ kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Ona daje plodove u svako doba. Poslanik alejhiselam je rekao da su riječi dove. Mi kao muslimani trebamo svakome da želimo lijepo i dobro i zbog toga bi trebalo da ljudima govorimo lijepe riječi. Međutim, svi mi imamo nekada situacije kada smo ljuti. Tada trebamo šutiti jer ukoliko tada izreknemo neku lošu riječ, to može da povrijedi čovjeka i da ostane urezano zauvijek.
jer poslanik Ali Salam je također rekao da je gore uvrijediti čovjeka nego srušiti Kabu. Možemo kazati, pa i pohvaliti se sigurno, da većina naših djevojaka i mladića koji su bili tu na ovim našim seminarima bili su oduševljeni i izrazili su zadovoljstvo i želju da to potraje i da se malo još više proširi takav rad i takav pristup mladim ljudima. Naravno, to su sve vrlo važne teme, to je vrlo važna zadaća i pogotovo možemo kazati kada je u pitanju odrastanje, sazrijevanje našeg mladog čovjeka. Pred njim je život, pred njim je školovanje, pred njim je uplovljavanje u bračne vode, zapošljavanje, a mi svi znamo kakva je situacija kada su te teme u pitanju. Shodno tome, tim mladih ljudi, stručnih ljudi koji vode ove projekte će i u narednim periodima, u narednom periodu u stvari, pokušati da uloži maksimalan napor kako bi našoj omladini dali svaku podršku, volju za život, kako bi približio našim mladim ljudima i realnost i osvijetlio njihove zadaće, ukazao na neke procese u društvu i na nekakve, da kažemo, opasnosti koje čekaju i vrebaju mladog čovjeka koji je svakome privlačan i svakome jeli na jedan način plijen. Molim Allah Đelešanu da ovaj projekat i ovakvi projekti budu što više u našem društvu prisutni i na taj način da stvaramo jednu svjetlu perspektivu našoj omladini, našoj državi, našem narodu.